saborski zastupnik SDP-a i bivši ministar Mihael Zmajlović, moj je sljedeći gost. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i gledateljima. Vaš nekadašnji resor, kako doživljate ovakav razvoj događaja, ovu jučerašnju konferenciju, tvrdnje ministra Ćorića da je saznao da sad očekuje reakciju, tvrdnje Batinića da je sad saznao da očekuje reakciju, akteri tvrde da se sve jako dugo već zna? Pa mislim da je vrlo dobro poznato i hrvatskoj javnosti da su problemi sa Fondom za zaštitu okoliša i sa određenim zapošljavanjima koji su smrdili na nezakonito zapošljavanje već dosta dugo, dakle to kola u javnosti, tako da ta izjava i ministra Ćorića da on ništa nije znao i da mu je to sada iznenađenje, mislim da ima vrlo nisku razinu ovoga povjerenja javnosti kada to kaže. Ovo je, treba po meni pogledati u kontekstu odnosa unutar koalicije. Mislim da ova situacija sa snimkom koja je, koliko ja znam, i dosta uobičajena bila zapravo u tom fondu i način poslovanja samog fonda i rukovođenja fondom, da je ona eskalirala i ona je iskorištena zapravo da bi se ostvarili određeni unutar koalicijski obračuni. A to je zapravo, ja bih rekao, čak i osveta za Kuščevića. A ono što je puno važnije je da zapravo sve to skupa plaćaju građani. Dakle, katastrofalna situacija u sustavu gospodarenja otpadom, samo poslovanje fonda, početkom godine se ovaj direktor fonda hvalio sa viškom na računu, dakle preko pola milijarde, navodno sada već ima i puno više novca na računu, kao da su oni financijska institucija koja trebaju čuvati novac. Zapravo se radi o tome da je to novac koji je uzet od industrije, dakle od gospodarstva i od građana kroz razno razne parafiskalne, dakle, namete, odnosno poreze ili naknade. I taj novac treba vratiti što je brže moguće i kvalitetnije i svrsishodnije u isto to gospodarstvo kako bi se usmjerio razvoj. Ajmo sad imate situaciju da godinu dana to stoji na računu i to zapravo ne radi ništa drugo. Ajmo sada pojasniti za početak. Dakle, što se tiče načina na koji je zamišljen fond, ideja da se gomila novac na računu je potpuno suprotno njegovoj namjeni. Međutim, znamo li mi što je rađeno s tim novcem? Pa, ako nije plasiran tamo gdje bi trebalo biti. Koliko ja znam, on je čuvan na računu i on je oročavan, dakle bio je plasiran u određene banke koje su plaćale neke mizerne kamate, nisu mogle više, s obzirom da znamo da trenutno na tržištu su vrlo niske kamatne stope i banke vam ne mogu dati visoke kamate. Dakle, taj novac je neefikasno i nenamjenski trošen to, dakle. Odnosno korišten. A da. Što je trebalo biti napravljeno s tim novcem? Pojasnite gledateljima što je zapravo namjena tih sredstava, zašto se oni skupljaju, na primjer? Pa na primjer, dakle, te naknade se ubiru od proizvođača, odnosno trgovaca koji stavljaju pojedine proizvode na tržište i onda iz tih naknada se financira zbrinjavanje i sakupljanje zapravo i reciklaža ambalažnog otpada. To se misli na plastiku, staklo, papir i tako dalje. Dakle, to je nešto što sam fond organizira i taj novac treba biti usmjeren u tom smjeru. Drugi dio naknada je onaj koji plaćate kod registracije vozila, dakle takozvana ekološka naknada. Taj novac treba biti usmjeren zapravo učinkovitiji transport. Otprilike vam se radi preko 100 milijuna kuna godišnjih prihoda, a kad znamo da fond u isto vrijeme godišnje 10 do 15 milijuna kuna samo vrati u gospodarstvo, odnosno u subvenciju energetski učinkovitog transporta, tu se misli na električna vozila i tako dalje, vidite da zapravo taj novac nije završio tamo gdje je trebao. To je s jedne strane. S druge strane, paradoks je u državi da mi pričamo o tome kako ne sustižemo ciljeve u reciklaži, u odvojenom prikupljanju otpada. I tu nam ne samo prijete penale, nego ćemo ih po svemu sudeći i skupo platiti. S jedne strane smo svjesni toga, a dvije godine Fond za zaštitu okoliša provodi natječaj za nabavku kanti i spremnika koje treba podijeliti općinama i gradovima. Radi se o 300 milijuna kuna. Dvije godine nisu bili u stanju to završiti. I paralelno sa time kažnjavaju općine i gradove što nisu podijelile kante svojim građanima. A u isto vrijeme su im vezane. Kratko idemo čuti izjavu vladajućih pa ćemo i to komentirati. Ne znam, samo sam dobio informaciju da dođem. Kako biste ocijenili odnose u koaliciji? Odlično. Mislim, vidite da se provodi operativni program za nacionalne manjine, možda ne u onom obimu kako mi očekujemo i dinamikom, ali ide. Hvala.
Kaže gospodin Kajtazi, moramo najprije to komentirati prije nego što se vratimo temi, iako sami ste rekli ako je ovo osveta za Kuščevića u fondu, onda i ovaj sastanak treba tako promatrati. Kaže gospodin Kajtazi, odlični su odnosi u koaliciji, ali on je upravo sad saznao da je sastanak sazvan u jednom restoranu. Pa dobro, mislim da je sama lokacija govori o tome kakva je ovo vlada. Dakle, mislim da ta vlada nema apsolutno nikakav legitimitet. Ona je sklepana sa većinom, sa ljudima za koje su ljudi glasali na drugim listama, i da se ne ponavljamo. Dakle, svima je to poznato. Zato je niska razina i povjerenja građana. Ne samo u vladu, nego općenito u politiku. Korupcija, to je glavna tema. Ne samo po pitanju uzimanja novca, već i korupcija, dakle, krađa birača. Dakle, to je sve ono što ocrtava ovu vladu, i nije bez veze, nije to dakle nešto što se lijepi, kao što kaže HNS, slučajno, nego to su argumentirane stvari koje ovu vladu obilježavaju, zapravo jedna od najkorumpiranijih vlada u povijesti Hrvatske. Vratimo se mi ovoj našoj glavnoj temi, a to je pitanje novca, i to velikog novca koji postoji u priči o zaštiti okoliša i u zbrinjavanju otpada. Rekli ste, s jedne strane fond ne provodi natječaje kojima bi novac koji je prikupio vratio u inovativno gospodarstvo, odnosno stimulirao građane da budu inovativni. A s druge strane, rekli ste, ne provodi natječaje koji bi trebali osigurati veći stupanje recikliranja otpada i tako dalje. Kako onda treba promatrati po vama i tumačiti recimo situaciju u gradu Zagrebu, u kojem imamo situaciju da sad su nas s jedne strane toliko poplavile kante u zadnjih par tjedana i mjeseci da se već pojavio nadimak Kantograd, a da s druge strane sustav zbrinjavanja otpada očito ne funkcionira, jer osim kantama grad je zatrpan i smećem. Pa to je pitanje menadžmenta, upravljanja. Dakle, ne možete vi u jednom mjesecu ostvariti ono što gradovi koji efikasnije i bolje upravljaju svojim javnim uslugama rade nekoliko godina ili deseta godina. Dakle, grad Zagreb se u zadnjih 30 godina trebao pripremati za ovaj scenarij. Zapravo nije radio ništa. Sada su nas stisli svi mogući propisi, stisli su direktive, prijetnja penalima i tako dalje. Onda se ovo radi stihijski i neorganizirano. I onda, što se događa? Događa se zapravo još jedan proces koji je dugoročno i dugotrajno loš. A to je da građani više ne vide svrhu da sudjeluju u tom sustavu odvajanja otpada, jer vide da zapravo taj otpad završava ili opet na istom mjestu, ili se ne odvozi, ili je neuredniji grad, i to će ostaviti trajne posljedice. Jer kako ćete više uvjeriti građane da je dobro da participiraju u tome, da to nije samo pitanje okoliša, nego i novih radnih mjesta i tako dalje. Dakle, građani gube povjerenja, a znate sami, jednom kad se povjerenje izgubi, puno teže ga je ponovno izgraditi. Dakle, to treba promatrati u tom kontekstu da zapravo s jedne strane menadžment, odnosno upravljanje gradom nije adekvatno po tom pitanju, a s druge strane i samo ministarstvo, pa blaga riječ lutalo po pitanju i uredbe o gospodarenju otpadom. To je počelo još sa Dobrovićem i sa planom gospodarenja otpadom koji je nerealan, koji se neće ostvariti. A vi znate, kada postavite ljudima nerealne i nemoguće ciljeve, što će se dogoditi? Neće se dogoditi ništa, neće učiniti niti prvi korak. Zato ako trebalo ići u faznu. Ako je Dobrović koji je htio disciplinirati građane, odnosno ubrzati reciklažu, odnosno razdvajanje prije svega otpada već na kućnom pragu, bio, kao kažete, nerealan, kako ćete onda definirati Ćorića? Kakav je on kao ministar okoliša? Pa njega apsolutno okoliš očigledno ne zanima. On se bavi, koliko vidim, energetikom, ali i to očigledno bezuspješno, od pitanja INA-e, malo prije ste o tome razgovarali, pa do pitanja općenito obnovljivih izvora energije. Pravilnik, dakle, se radi već godinama po pitanju novog sustava poticaja vezanih za obnovljive izvore energije i tako dalje. Dakle, mi po tome svemu kaskamo. Niskougljična strategija je izrađena još 2015. godine dok sam ja bio ministar. Trebalo je samo staviti na usvajanje u Hrvatski sabor. Ona, dakle, 4 godine kasnije stoji u ladici. Predsjednica, evo vidite, govori Ujedinjenim narodima o tome kako je važno, evo, da svi participiraju po pitanju ublažavanja i smanjenju ublažavanju klimatskih promjena, da moramo smanjiti potrošnju energije, tako dalje, emisije CO2. I zapravo, s druge strane, ovdje imate situaciju da se u Hrvatskoj ništa ne događa. Ali ja nisam čuo u zadnjih 5 godina da je jednom spomenula bilo koju ovakvu temu koja zapravo
top tema i vi kada promatrate europske ili svjetske političare, oni se uglavnom bave klimatskim promjenama, kružnom gospodarstvu, dakle reciklaži, resursno učinkovitom gospodarstvu i tako dalje. A Hrvatska ne može 4 godine donijeti strategiju niskougljičnog razvoja. Pa kako onda možemo očekivati evo i ove najmanje pomake? Međutim, ovi najmanji pomaci koji bi trebali doći na kraju potencijalno mogu biti najvidljiviji, pa onda mogu biti dužnosnicima i najatraktivniji. Pa sad imamo priču odjednom o zabrani vrećica plastičnih koje bi trebali doći, čini mi se, na kraju, a ne da budu početak čitave priče o brizi za okoliš. Pa istina je, kada govorimo o količini otpada koje nastaje od tih plastičnih vrećica, ona nije proporcionalno, dakle, ostatku otpada i utjecuje na samo okoliš i zdravlje ljudi, ali ono što je glavni argument zašto se treba time baviti je to da takav otpad ostavlja trajne posljedice u okolišu, pogotovo u morskom okolišu, i mislim da Hrvatska treba učiniti po tom pitanju iskorak. Tu nas slijede i određene obveze iz europskih direktiva, ali zašto ne bismo bili prva država ili među prvim državama koja će evo ispuniti te obveze iz direktive, tim više što to može biti poticaj evo i za neke nove grane gospodarstva, dakle vrećice koje su iz biorazgradive plastike ili kompostabilnih materijala se radi, ona se koristi, dakle, prirodni škrob, kukuruzni škrob i tako dalje. Dakle, niz drugih grana industrije se može uključiti u jednu takvu novu vrstu ekonomije. Na tom polju čini mi se utrka vladajućih i vas oko toga kako riješiti pitanje vrećica. Pa mislim da nije. Evo, ta informacija da SDP priprema prijedlog izmjena zakona po tom pitanju, dakle, zabrane plastičnih vrećica i ostale jednokratne plastike je iscurila i onda su brže bolje iz ministarstva požurili to predstaviti kao svoju inicijativu, iako je poznato da prijedlog zakona, izmjena zakona o gospodarenju otpadom nije niti u javnom savjetovanju, niti je zapravo u samoj izradi, dakle, ili novi ili izmjena. Ali ono što mislim da je dobro, zapravo, ukoliko je i stav ministra Ćorića da to treba učiniti, onda očekujem da će i vladajući podržati prijedlog SDP-a koja je ovih dana upućen u saborsku proceduru, pa ćemo imati jednu dobru situaciju u konačnoj Hrvatskoj da se dobri prijedlozi prihvaćaju, da se ipak može postići konsenzus. Dobri prijedlozi oporbe. Ajde da vidimo hoće li se to jednom dogoditi. Iako, drago mi da sad o tome govorite, možda jednom opet budete u prilici biti vladajući, pa ćemo onda i vas mjeriti hoćete li vi tada prihvaćati prijedloge oporbe. Za kraj vratimo se na priču s kojom smo otvorili razgovor, pitanje fonda koji prema svim izjavama koje su ovako malo pitiske, ali s obzirom na to od koga dolaze, treba ih uzeti ozbiljno razmatranje. Sutra možda fond ostaje bez ključne osobe. Što onda možemo kratkoročno očekivati sa onih milijardu kuna koji su trebali već biti vraćene građanima i gospodarstvu kroz poticaje? Pa mislim da će to dodatno zaustaviti procese u samom fondu, trošenje novca koje su namijenjeni iz fondova Europske unije. Ne smijemo zaboraviti da je i za pojedine projekte, to su projekti koji se provode po 4-5 godina, kao što je, na primjer, sanacija crnih točaka. Jedna je poznata jama Sovjak, pored rijeke, crna točka, dakle, za koju je osigurano 80 miliona eura kuna za samu njezinu sanaciju. Dakle, taj projekt se provodi gotovo 5 godina. Za to još uvijek nije raspisan natječaj, dakle, sredstva su osigurana, već 2 godine stoje na raspolaganju. Bojim se da sada i nakon ovih smjena u samoj upravi fonda da se i to neće realizirati do kraja godine, što znači da ćemo mi taj novac morati vratiti, s obzirom da ga nećemo potrošiti u razdoblju N+3, dakle, do 2023. godine. To je samo jedan od primjera koji će se dogoditi Hrvatskoj. Nažalost, i moram priznati da nije to samo odgovornost fonda, već i kompletnog ministarstva, dakle, tog resora kojim se upravlja. Dakle, ove stvari, ovi procesi su se trebali puno ranije identificirati i riješiti. A da ne govorim gdje smo sa izgradnjom centara za gospodarenje otpadom, oni su do 2019. godine trebali biti izgrađeni. Tema koju ćemo sutra dalje problematizirati, najavljena je konferencija za medije ponovno u Fondu za zaštitu okoliša. Gospodine Zmajloviću, za danas hvala vam lijepo. Hvala vam.